Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav. Pratite vijesti televizije Jadran. Evo što izdvajamo. Vlada Republike Srbije na današnjoj je sjednici hrvatskog ministra obrane Damira Krstičevića proglasila nepoželjnom osobom. Uživo iz Beograda, Robert Škurla. Usvojen petogodišnji plan gospodarenja otpadom grada Splita. Zbog puknuća vodovodne cijevi građani ostali bez pitke vode. Hrvatski ministar obrane Damir Krstičević od danas je nepoželjna osoba u Srbiji. Ono što je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prije nekoliko dana najavio, vlada je danas provela u djelo. Idemo uživo u Beograd, tamo je kolega Robert Škurla. Kolega Škurla, odluka je donesena. Odnosi dviju zemalja samim tim spuštaju se na nižu razinu. Tako je, Nevena. Negdje oko 15 sati iz Vlade Republike Srbije stiglo je priopćenje u kojem stoji da je hrvatski potpredsjednik vlade i ministar obrane Damir Krstičević odlukom Vlade Republike Srbije postao persona non grata. U obrazloženju ne stoji zašto je postao persona non grata, nego se samo kaže kako se radi o recipročnoj mjeri koja je donesena na odgovor mjere iz Zagreba prošloga tjedna, iz Ministarstva vanjskih poslova i evropskih poslova, koje je ovdašnjeg ministra obrane Aleksandra Vulina proglasila personom non gratom i naravno opet se ponavlja priča o tome kako Srbija pruža ruku suradnje, ali kako Hrvatska tu ruku, da parafraziram, ne pruža s druge strane, odnosno Srbija se čudi kako je moguće da se u jednoj europskoj zemlji ili zemlje Europske unije zabranjuje sloboda govora i sloboda kretanja. Odgovor Zagreba prema onome što se piše u ovdašnjim novinama, ali i nekim zagrebačkim novinama, trebao bi biti povlačenje, odnosno trenutno povlačenje hrvatskog veleposlanika Gordana Bakote odavde iz Beograda na konsultaciju Zagreba. Nevena? Pogledamo sada kakve su reakcije Splićana na ovu odluku. Trebalo bi više njihovih ima da su nepoželjni nama, nego da je Damir nepoželjan njima, nego one vidi se, izazivaju. To je glupost. On je najbolji naš političar. Mislim da nije u redu. A bez veze, to je politika, točno bez veze. Srpska posla. Roberte, kako je trenutno političko stanje u Srbiji? Imam dojam da Vulin nije jedini problem Beograda. Tako je, Nevena. Srbija nema samo problem sa repertoarom kojeg redovito na temu Hrvatske iznosi Aleksandar Vulin, inače ovdje poznat kao ministar za Hrvatsku, pa i ministar vanjskih poslova Dačić. Srbija sada ima zaista ozbiljan problem sa svojim poslanikom, osuđenim ratnim zločincom, Vojislavom Šešeljem, koji je opet, ponovno, po ne znam koji put, danas vrijeđao poslanike Skupštine Srbije, ovog puta nezavisnu poslanicu Tepić i DS-ovog Milojičića. Nazivao ih je istim onim repertoarom, istim onim riječima s kojima je do sad nazivao sve one koji su mu se suprotstavili, koji su u Skupštini poručili kako njemu nije mjesto u Skupštini. Na konstataciju poslanice Tepić kako bi Šešelju trebalo biti uskraćeno pravo da sjedi u Skupštini, a i ujedno bi to pravo trebalo uskratiti i zabraniti njegovu stranku, stigla je salva kako od Šešelja, tako i od ostalih radikala koji su zaprijetili da će se čak, kako kažu, obračunavati i sa DS-ovcima koji dođu na skup 6.5. u Hrtkovce, skup koji su SRS-ovci najavili, a koji je zabranjen. No, kako je Šešelj rekao, njemu zabrana zapravo ništa ne znači. On očito pokazuje da uopće ne priznaje ni institucije vlastite zemlje, a kamoli očekivati da može priznavati institucije i institucionalnost Hrvatske. Ono što stvarno zabrinjava je da do sada na Šešelja nema reakcije niti iz Skupštine, niti iz Državnog odvjetništva, niti od bilo koga ko bi trebao reagirati ne samo na govor mržnje, ne samo na zastrašivanje, sada već ozbiljno zastrašivanje hrvatske manjine ovdje u Srbiji, već i na seksističke ispade koji su Šešeljeva svakodnevnica, ali to je već, kao što smo rekli, problem Aleksandra Vučića, koji onako ima dovoljno svojih problema, pa mu je sad još i Šešelj samo falio. Nevena?
Hvala ti lijepa. Bio je ovo kolega Robert Škurla koji nam se javio uživo iz Beograda. Vraćamo se domaćim temama. Splitski gradski vijećnici su danas donijeli plan gospodarenja otpadom do 2022. godine. Ujedno je to bila i najvažnija točka dnevnog reda, a o kojoj se raspravljalo satima. Među ostalim, odlučeno je i kojim će se zaslužnim građanima na skoroj svečanoj sjednici povodom Dana grada dodijeliti osobne, skupne i nagrada za životno djelo. Plan gospodarenja otpadom do 2022. godine dokument je na 200 stranica koji je prošao javnu raspravu, a na ovoj se sjednici stavio pred vijećnike na usvajanje. Nakon opsežne rasprave i uloženih amandmana oporbe, većina je ipak digla ruku za ovakav plan, konkretno 19 vijećnika. Bilo je točno 71 primjedba, dakle od Gradskog otvora Varoš, Udruge Sunce i Stranka Pametno. Mi se zahvaljamo na primjedba koje smo dobili, neke smo od tih primjedbi uvažili, smatramo da smo doprinijeli da ovaj plan bude što kvalitetniji. Na samom početku sjednice splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara obrazložio je jednu dopunu dnevnog reda po hitnom postupku. Vašom današnjom odlukom ostvarit će se mogućnosti da se raspiše natječaj i da do početka turističke sezone naši vrijedni građani koji su do sada radili i oni koji će se javiti na natječaj ostvare tu mogućnost i da 22 štanda, 10 pokretnih naprava i 15 štafelaja budu dodatna ponuda našim gostima i našim građanima na javnim gradskim površinama. Prijedlog je prihvaćen, a odlučeno je i da se postavi spomen obilježje na obljetnicu 12. lipnja 1942. godine, kada se u Splitu spaljivala židovska kulturna baština. Odlučili su se gradski vijećnici i da će povodom Dana grada i blagdana Svetoga Duje ove godine nagrade za životno djelo dobiti profesor primarius doktor znanosti Ivan Urlić, profesor Frane Baras i Ivica Luetić. Vlado Sunko i Dina Levačić su ponijeli osobne nagrade, dok će skupne nagrade otići Jedriličarskom klubu Mornar i Dječjem zboru Srdelice. S vijećničkog aktualca izdvajamo HDZ-ovog Tomislava Prljevića, koji se interesira o dnevnom redu skorašnje sjednice vlade koja će se održati u Splitu. Da nas izvesti što je po pitanju ovih projekata što smo čitali, POS-a, vezano za i darovane nekretnine i tako dalje. Evo, zahvaljujem. Mi imamo već dovršene brojne teme o kojima je javnost djelomično bila izvješćena kroz preskonferencije, ali i pojedinih ministara koji su pohodili gradsku upravu zadnjih 20 dana, kao i cijeli niz drugih odluka koje će vlada objaviti kroz svoj dnevni red, nadam se 7 dana prije održavanja dnevnog reda kako bi bilo u proceduri. Branimir Urlić se interesirao za sudbinu ljetnog kina Bačvice. Da se prostor kina Bačvice, koji je u zemljišniku, znači u vlasništvu grada Splita, bivši najmoprimac, tvrtka Ekran, koristi bez pravovaljane odluke i dalje koristi, iznajmljuje i tako dalje. Tada je najavljeno da će grad pokrenuti postupke rješavanja ove situacije u smislu uvođenja grada u posjed ili već nekakvi drugi način rješavanja odnosa s najednom tvrtkom. Već neko vrijeme vodimo razgovore sa našim ustanovom u kulturi kako bismo dali na upravljanje zapravo taj prostor, odnosno kako bi ostao u gradskoj nadležnosti i vrlo brzo ćete znati konkretno rješenje koje će biti predstavljeno za ljeto. Što grad radi po pitanju evropskih projekata, zanimalo je HNS-ovu Mirnu Kovačić. Otkad i sudjelujemo u toj priči da je grad prijavio preko 160 projekata, ukupne vrijednosti preko 442 milijuna eura, od čega je preko 60 njih odobreno, 26 smo već realizirali, a u provedbi nam je oko 20 projekata. Privremeno rješenje Žnjanskog platoa s ugostiteljskim modulima nezaobilazna je tema, pa je tako na upit HDZ-ovog Ante Jukića gradonačelnik odgovorio. Prva poruka, dostavite svoju čistu, jasnu dokumentaciju. Druga poruka, svako ko podmiri dugovanja prema gradu, odnosno prema građanima, je dobrodošao. Treća poruka, najvažnija poruka, nikome ništa nije namišteno, niko nije povlašten, svi su pozvani. Igrat ćete po čistini i jasnim pravilima. Od ostalih točaka izdvojimo i prijedlog imenovanja Branke Brekalo, ravnateljicom Muzeja grada Splita, raspisivanje kotarskih izbora i odricanje grada na pravo prvokupa određenih nekretnina.
U Trogiru je svečano otvorena treća stambena jedinica za 4 korisnika doma za psihički bolesne odrasle osobe. No na ovome se neće stati. U planu je otvaranje još jedne zajednice za 2 korisnika, a u planu je izmještanje doma sa Čiova u Plano. 3,5 godine nakon otvaranja prve stambene jedinice u kojoj je smješteno 4 korisnika, u novom dvosobnom stanu sada se osamostaljuje njih još 4. Dio je to nacionalnog programa deinstitucionalizacije. Napravili smo natječaj za iznajmljivanje stanova, međutim tek ove godine u financijskom planu ministarstvo je odobrilo za 6 korisnika. Tako da se sad je otvoreno za 4 korisnice koje su ovdje smještene, a za 2 korisnika koji će biti u 9. mjesecu realizacija na istoj adresi ovdje. Osamostaljenje korisnika do sada se pokazalo izrazito učinkovito. Čak se jedan korisnik iz prve stambene jedinice, kaže nam ravnateljica Šimić, vratio u vlastiti dom. Ovdje su svakodnevna kratkotrajna podrška u jednoj, u drugoj i u trećoj stambenoj jedinici. One su dosta samostalne, tako da dolazu stručni radnici, medicinske sestre, socijalni radnici, psiholozi, radni terapeut, pa i ja dođem, navratimo da vidimo i kontroliramo ih. Svakog ponedjeljka oni uzimaju po 600 kuna za sedmicu koliko je njima potrebno za njihove potrepštine. Ustanova brine o 87 korisnika, od čega ih je 75 na stalnom smještaju, o kojima brinu 43 djelatnika. Nastojanja da se iz doma izmjeste svi oni koji mogu samostalno funkcionirati pozdravlja i ravnateljica Centra za socijalnu skrb Trogir. I sukladno zakonu o socijalnoj skrbi, kod smještaja korisnika u svakom slučaju se mora voditi računa da oni najprije idu u udomiteljske obitelji, a tek potom u ustanove. I nastojanje da se oni prilagode na svakodnevni normalni, uvjetno rečeno, normalni život, što podrazumijeva obavljanje svakodnevnih kućanskih poslova, a ne da to odrađuje neko za njih u ime ustanove, je u svakom slučaju hvale vrijedan korak i zasigurno za pozdraviti. Grad Trogir sustavno brine o potrebama korisnika doma, tako je za ovu stambenu jedinicu donirao klima uređaj i televizor, kako bi boravak korisnicima učinio još ljepšim i ugodnim. 65-godišnja Ruža Marić već 3,5 godine ne živi u domu, već u stambenoj jedinici. Jako nam je lijepo, dobro se slažemo, svi su na dobri, sestre, ravnateljica, jako nam je lijepo, sve najblizu, u centru smo grada i jako smo zadovoljni. Ne biste se vratili u dom? Ne bi. U planu je i preseljenje doma za psihički bolesne odrasle osobe sa sadašnje lokacije na Čiovu u Plano. Mi se nadamo kako ćemo s ministarstvom uspjeti postići dogovor oko izgradnje novog doma i zapravo čekamo ministarstvo da na neki način odgovori na naš poziv, da posjeti nas, da posjeti dom na Čiovu, da vidi da zapravo, iako se jako poboljšao rad i sa samim korisnicima, njihovi uvjeti života, da jednostavno materijalni uvjeti i sama starost te građevine nije dovoljna za takvu vrst skrbi. Osim zgrade na preko 9000 metara četvornih, naći će se i razni dodatni sadržaj za razne terapije korisnika. Alternativna lokacija je spremna praktički, zemljište je kupljeno, radi se o velikom zemljištu 9200 kvadrata, u kojem bi osim same zgrade bili i dodatni sadržaj za radne terapije, za bavljenje poljoprivredom. Korisnici su i navikli to, oni i sada imaju maslinike. Otvaranjem novih stambenih jedinica, ali i izmještanjem doma na novu lokaciju, znatno će se poboljšati kvaliteta života korisnika. Još ćemo se nakratko zadržati u Trogiru. Tamo je nedavno održana javna prezentacija idejnog projekta izgleda novog trga kod Ribarnice. Arhitekt Ima Radeljak, koji je dugi niz godina živio u Trogiru, autor je projekta koji daje sasvim novi imidž i bolju funkciju postojećem prostoru koji ima površinu preko 700 kvadrata. Diljem Trogira se odvijaju što veći, što sitniji zahvati. Jasno je da je sezona pred vratima. Glavni je cilj projekta novog trga kod Ribarnice pomiriti javne i privatne interese. Tako će postojeća terasa ugostiteljskog objekta biti podijeljena na 2 dijela te će zadržati 100 stolaca koliko ih sada ima. Dislocirat će se ploča na kojoj su bile osmrtnice, posadit će se 9 listopadnih stabala koji će ljeti osiguravati hladovinu, a biti će tu i pitka voda. Oko tih zelenih otoka postavit će se svojevrsna kamena ograda koja će vjerojatno biti obložena drvetom u smislu klupe za sjedenje. Izrada projektne dokumentacije je pri kraju.
Priprema se nakon toga i provođenje javnog natječaja. Ako sve bude išlo prema planovima, ako ne bude žalbi na postupak javne nabave, očekujemo da će iza sezone odmah startati radovi koji će trajati 3-4 mjeseca, tako da bi oko nove godine ili u prvom kvartalu sljedeće godine i taj prostor dobio jedno novo ruho. Mislim, smatramo da to zaslužuje, tamo se okuplja veliki broj građana i da će to biti jedan novi gradski trg kakav Trogir zaslužuje. Automobili neće imati pristup trgu, a dostavna vozila parkirat će se na obližnjem gradskom parkingu. Napravit će se i nova prikladnija rampa za osobe s invaliditetom. U Trogiru se užurbano pripremaju za sezonu, a građevinska mehanizacija odjekuje sa svih strana. Pa je, imamo ulaz u grad, se uređuje i završava, znači zapadna, istočni ulaz u grad, ulica Kneza Trpimira, investicija nekih 3 milijuna kuna Hrvatskih cesta, naš most se završava, ali imamo i sitnih i priprema za izgradnju kanalizacije u staroj jezgri koja nam je gorući problem, ljeti postala jer jednostavno više nema dovoljno kapaciteta, rade se arheološka istraživanja koja su potrebna da bi se dovršila projektna dokumentacija, idemo u sanaciju drvenog mosta, uređuju se plaže na potezu od Arbanije do grada i na nasipu u Šaldunu, tako da šminka se gradi i zelene površine, tako da stvarno se pripremamo užurbano za sezonu. Malo smo imali problema sa lošim vremenskim uvjetima i sad moramo jednostavno to u kratkom periodu sve odraditi. Molim tu građane za malo strpljenja, ali obećavam da ćemo sezonu Trogir dočekati uređeniji i ljepši nego prijašnje sezone. No pitanje svih pitanja gdje itekako treba strpljenja u ljetnim mjesecima je komunikacija s otokom Čiovom. Radovi trenutno teku dobro, vidimo da se sekcije montiraju, da se pristupne ceste dovršavaju. Imamo čvrsta uvjeravanja da će to biti kroz 7. mjesec gotovo. Nadamo se da će biti tako, ali ako bude i kroz 8. hvala Bogu, glavno da se dovrši. Trogirani željno iščekuju otvaranje trajektne luke Soline. Pa evo, prvo uredili smo pri kraju uređenje i pješačkog pristupa iz stare gradske jezgre preko parka Soline do trajektnog pristaništa kako bi i građani i otočani koji dolaze bez vozila mogli doći pješke do grada. Sama cesta se završava, očekujemo svaki dan da će biti gotova i onda da krenemo u proceduru tehničkog pregleda da bi naredni 20 dana i napokon pustili u promet trajektno pristanište i skratili putovanje, omogućili jednu kvalitetniju vezu našim otočanima. Osim toga radimo i na uređenju i na samim drvenicima, znači na oba dva drvenika smo osigurali da se uredi po 500 metara puta asfaltira, što su bili prioriteti mjesnog odbora, čiste se plaže, što se prije nije radilo na otocima. Svakako će drvenici dočekati svoje goste čisti i uređeniji, no njegovi stanovnici još čekaju na vodoopskrbu. Vodoopskrba je jedan dugoročniji projekt, imat ćemo još i tjedan dodatne sastanke i sa novim direktorom vodovoda i sa županom. Uglavnom osigurana su sredstva u programu vodovoda i kanalizacije u ovoj godini za izradu projektne dokumentacije za spoj sa Marinskog vodovoda, tako da se nadamo da ćemo kroz ovu godinu imati barem lokacijsku dozvolu, kroz sljedeću i građevinske i da ćemo onda u naredne 2-3 godine uspjeti napokon dovesti vodu. Na žednim drvenicima je kompletna vodoopskrbna mreža izgrađena prije 10 godina, a sada je potrebno i vodu dovesti s kopna i riješiti taj gorući infrastrukturni problem. Ravnatelj Županijske lučke uprave Vela Luka Boris Žuvela je sa ministrom mora, prometa i infrastrukture Olegom Butkovićem sklopio sporazum o sufinanciranju izgradnje pomorsko-putničkog terminala Vela Luka, a sa županom Nikolom Dobroslavićem ugovor o financiranju studije utjecaja na okoliš za projekt ribarske luke. Ovim sporazumom ministarstvo u 2018. godini sudjelovat će u sufinanciranju izvođenja radova u iznosu od 3 milijuna kuna. Navedena sredstva planirana su u državnom proračunu Republike Hrvatske za 2018. te projekcijama za 2019. i 2020. godinu. Sporazumne strane suglasne su da će se sredstva utrošiti prema ugovorenim radovima tijekom proračunske 2018. godine. Također prije nekoliko dana župan Nikola Dobroslavić potpisao je sa ravnateljem Županijske lučke uprave Vela Luka Borisom Žuvelom ugovor o financiranju studije utjecaja na okoliš za projekt ribarske luke Vela Luka u vrijednosti od 150 tisuća kuna. Potpisivanje ovog ugovora nastavak je aktivnosti na daljem razvoju projekta izgradnje ribarske infrastrukture na području luke otvorene za javni promet Vela Luka, a ovim ugovorom osiguravaju se sredstva za izradu studije utjecaja na okoliš za predmetni zahvat. Na taj način, kako je istaknuto ovom prilikom, Dubrovačko-neretvanska županija planira realizirati projekt ribarske infrastrukture u Veloj Luci te ga prijaviti za dodjelu europskih sredstava iz fonda namijenjenog razvoju ribarstva.
Uz ribarsku infrastrukturu u Veloj Luci, Dubrovačko-neretvanska županija putem Županijske lučke uprave Dubrovnik razvija projekt ribarske infrastrukture na dijelu lučkog područja luke otvorene za javni promet u Sustjepanu, za koji je također predviđeno sufinanciranje sredstvima iz europskih fondova. Izgradnjom ovih dvaju luka stekli su se kvalitetni uvjeti za razvoj ribarstva kao iznimno važne gospodarske grane, a s obzirom na strateški položaj Sustjepana zbog blizine Dubrovnika, ali i Vele Luke zbog povezanosti sa središnjim jadranskim akvatorijem, pozicija ovih ribarskih infrastruktura činit će našu županiju znatno prepoznatljivijom i dostupnijom na ribarskoj karti Jadrana. Vozači su danas negodovali jer je na križanju Šimićeve i Dubrovačke ulice u Splitu došlo do puknuća vodoopskrbne cijevi. Zbog toga su i dvije stambene zgrade u susjedstvu ostale bez opskrbe pitkom vodom. Razlog puknuća cijevi i nestanka pitke vode su podzemni radovi koje izvodi tvrtka zadužena za uvođenje plinske mreže. Najpoznatija IT konferencija na ovom području Dump Days, treći put za redom 11. i 12. svibnja, održat će se na splitskom FESB-u. Besplatna je to tehnološka konferencija na kojoj se očekuje preko 1000 ljudi, što studenata, što renomiranih stručnjaka iz područja dizajna, programiranja, marketinga i poduzetništva. Kako bi mladima približili poslovni svijet, Damp udruga mladih programera i jedna splitska digitalna agencija organiziraju besplatnu konferenciju Damp Day za sve IT entuzijaste. Konferencija je osim na IT orijentirana i na development, dizajn i tech područja. U principu obrađujemo najnovije tehnologije, najnovije trendove industriji. Ove godine imamo predavanja iz tematike AI, znači umjetne inteligencije i budućnosti iste. Predavanja iz izrade mobilnih aplikacija, kao i nekih stvari koje više spadaju pod neki soft skills, znači kako pronaći posao, kako se prezentirati poslodavcu i tako dalje. FESB vidi ovu konferenciju Damp Days kao poveznicu između studenata i gospodarstvenika i zato smo od samih početaka mi kao fakultet i akademska zajednica podupirali upravo održavanje takvih događanja kako bi se povezala akademska zajednica i gospodarstvenici. Organizatori su istaknuli kako je Damp Days konferencija odlična prilika da se kroz dva dana studenti lansiraju u poslovni svijet. IT industrija je jedna od najperspektivnijih i najbrže rastućih, što dokazuje veći broj domaćih i stranih tvrtki koje svoje poslovanje ostvaruju upravo u Splitu i Hrvatskoj. Konkretno što se tiče ljudi i samog zapošljavanja u IT-u, što je nama nekako najbitnije, tu je danas stvar da studenti uopće ne moraju čekati na posao. Većinom poslodavci dođu do njih i to prije nego što uopće završe fakultet. Damp je u organizaciji dobio pomoć i podršku velikog broja domaćih IT tvrtki. Zašto su podržali ovu konferenciju, rekli su nam splitski IT-ovci. Pa vrlo jednostavno, čisti razlog je naše vlastito ulaganje u ljudski kapital koje mora biti kontinuirano, jer praktički naše poslovanje zavisi o ljudima, odnosno mladim talentiranim ljudima koji izlaze sa tehničkih fakulteta, koji se odlučuju za tehnička znanja i koji se na kraju odlučuju ostati ovdje u Hrvatskoj. Naravno, mi kao tvrtka ne možemo to sami napraviti da zadržimo sve te mlade ljude, ali generalno svi lokalni poslodavci zajedno pridonose značajno tome kako dižu kvalitet vlastitih tvrtki i proizvoda. Mi smatramo da je ovo najpozitivnija stvar što se tiče edukacije mladih ljudi u gradu. Nama je već omogućila da imamo nekoliko sjajnih kolega i naše iskustva sa Dampom su jednostavno savršena. Mi imamo neku internu odluku da šta god oni rade, mi ćemo poduprijeti. Bilo to nekakvi internship i predavanja, konferencija, bilo šta, jer jednostavno ova priprema ljudi za stvarni svijet je sjajna. Ovu konferenciju, kao i cijeli IT sektor, podupire i Splitsko-dalmatinska županija kroz projekt ICT Županija, čiji je voditelj Damir Brčić, koji je naglasio kako je IT sektor već izašao van okvira županije i kako sve lokalne tvrtke rade na svjetskom tržištu. Da bi potaknuli da taj sektor bude jedna ključna grana u županiji, poduzeli su niz mjera. Od škola programiranja u 17 škola našoj županiji, gdje oko 500 djece uče osnove programiranja, tu je znači podrška lokalnim IT udrugama, znači podrška konferencijama,
Planiramo suradnju sa našim lokalnim IT tvrtkama gdje bi radili jedan software developer training centar gdje bi im pomogli znači u školanju kadrova za njihove potrebe. I ono što je ne manje važno, znači županija će urediti u sljedećoj godini jedan IT inkubator i otvoreni coworking prostor, znači u prostoru par metara niže u zgradi bivšeg Varteksa, koji će biti prostor za djelovanje cijele znači lokalne IT zajednice. Podršku DAMP konferenciji dao i grad Split, koji je također na tragu svega ovoga pokrenuo Smart City Osijek. Kroz 16 predavanja i dvije panel rasprave na dva dana 11. i 12. svibnja na splitskom FESBU, posjetitelji će tako imati priliku zakoračiti u svijet novih tehnologija, saznati sve o mogućnostima zapošljavanja i upoznati svoje buduće poslodavce. U okviru 28. Marulićevih dana na brodu od Nečujma na otoku Šolti do Starog grada na otoku Hvaru održana je 20. pjesnička manifestacija Čamore ljudi s literarnim radovima učenika osnovnih škola Splitsko-dalmatinske županije. Prvu nagradu osvojila je učenica 6. razreda osnovne škole Petra Hektorovića Nikolina Bogdanić s pjesmom Peškarija. Jedrenjakom Polarisu plovilo se u Nečujam, gdje je tradicionalnim polaganjem vijenaca na kuću u kojoj je boravio i pisao Marko Marulić započeo program jubilarnog 20. izdanja pjesničke manifestacije Čamore ljudi. Pozdravne riječi uputili su predstavnici Šoltanske lokalne zajednice i Splitskog Hrvatskog narodnog kazališta, a manifestaciju je otvorio bivši ravnatelj Šoltanske osnovne škole Grohote Ivan Tokić, koji je ujedno i njezin idejni začetnik. Imao sam sreću što je u to vrijeme bio Rade Perković, intendant Hrvatskog narodnog kazališta i direktor Marulovih dana. Ideja mu se svidila, zajedno smo to napravili i krenuli, znači, davne 98. godine. Pjesnička manifestacija Čamore ljudi, koja se održava po 20. put, svjedoči i o kontinuitetu jedne tradicije i suradnji Hrvatskog narodnog kazališta Split i festivala Marulićevi dani s organizatorima ovdje na Šolti u jednom zajedničkom sjećanju na boravak Marka Marulića u ovoj vali i pisanje Judite. Ove se godine prisjećamo i Petra Hektorovića, koji je opjevao ovu valu. Da, značajan jubilej, evo, nalazimo se ispred kuće gdje borave Marko Marulić. Mi na Šolti kažemo kuća Marka Marulić. Ono što je bitno naglasiti osim ove manifestacije je i pitanje ove kuće koje smo uspjeli privesti svrsti, odnosno općina Šolta je sada vlasnik ove kuće. U tijeku smo sada izrade projekta uređenja same kuće, ona će biti naravno u svrsi kulture, naravno sve u partnerskom razgovoru i dogovoru sa konzervatorima koje moramo ispoštivati, tako kao što sam rekao na otvaranju ovoga. Nadamo se nekim budućim vremenima kad iznađemo sredstva da ćemo je dočekati u boljem ruhu. Nakon prizora šoltanskih plesova i razgledavanja kuće Marka Marulića uz prigodne zvukove ženske klape Maestral, svi sudionici su se uputili ponovno na brod, gdje je na putu prema Starom gradu na otoku Hvaru započelo natjecanje 10 izabranih mladih autora čakavskih stihova, za čiju organizaciju su zaslužni Osnovna škola Grohote i Gradska knjižnica Marka Marulića, knjižnica Grohote. Javilo se 16 škola sa jako puno radova, međutim svake godine izaberemo 10 finalista, znači 10 po nekom kriteriju najuspješnijih škola. Uglavnom se na natječaj javljaju otočne škole jer oni njeguju Čakavicu i priobalni pojas. U Splitu se pomalo gubi, ali nama je zaista cilj da održimo smotru živom što duže. Učenici od 1. do 8. razreda Splitsko-dalmatinske županije recitirali su tako svoje pjesme u dijalektu, odnosno na lokalnim govorima. Zahtjevan zadatak izbora tri najuspješnija mlada autora čakavskih stihova imalo je ocjenjivačko povjerenstvo u sastavu Dunje Kalilić, Vedrana Matošića i Mire Mohoberec. Na kraju je presudilo skupno izvođenje, pa je prvu nagradu osvojila Nikolina Bogdanić iz Staroga grada s pjesmom Peškarija, drugu Luka Emanuel Vidović iz Visa, treću Mija Martinić iz Solina. Peškarija sarce mista, di se ljudi kumpanjaju, skontroju se svako jutro, novi to dečak ulaju. Kako se ove godine obilježava 450. obljetnica objavljivanja spjeva Ribanje i ribarsko prigovaranje Petra Hektorovića, koji je u čas Marula brodio u Nečujam, sudionici ove smotre nakon natjecanja na brodu pristali su u Stari grad na otoku Hvaru i posjetili Hektorovićev tvrdalj. Tvrdalj je jedan ostvareni koncept svijeta u malog. On zaista u tom ograđenom prostoru koji čini tvrdalj, utvrda,
stvara svijet u malom, jer u njemu namjenjuje prostor za bića vode, ribnjak, za bića neba, golubinjak i vrapčar, za bića zemlje, za odabrane biljke. U njemu je prostor za siromahe, prostor za putnike, u njemu je peć za variti žito. Rutom od Nečujma do Staroga grada završila je 20. pjesnička smotrača More ljudi. Time je obilježeno jedno prijateljstvo između dva otoka Hvara i Šolte i potvrđen značaj stvaralaštva na Čakavici. I za kraj se prisjetimo najvažnijih vijesti dana. Vlada Republike Srbije na današnjoj je sjednici hrvatskog ministra obrane Damira Krstičevića proglasila nepoželjnom osobom. Uživo iz Beograda, Robert Škurla. Usvojen petogodišnji plan gospodarenja otpadom grada Splita. Zbog puknuća vodovodne cijevi građani ostali bez pitke vode. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti. Ostanite i dalje uz program Televizije Jadran. Srdačan pozdrav!